Dobro večer. Ja sam Deniza Marasović, logoped. Jako mi je drago da sam s vama i, kako je rekao gospodin Andrija, čast mi je, mislim. Kako je to moj posao vezan za riječ, ja ću se danas držati jedne riječi. A to je odgovornost. Htjela bih vam reći kako sam ja doživjela tu riječ. Znači, ta riječ cijelo vrijeme nas prati. I čak sad mislim da i vi koji gledate televiziju niti ne primjećujete da u kutu piše budimo odgovorni. Prestali smo to primjećivati, a naš mozak to sve primjećuje. Dakle, svjesni smo i ovi sudionici ovog skupa su svi sa svog aspekta govorili o tom, o toj jednoj manipulaciji koja se nad nama provodi. Postoji i ta manipulacija, leksička manipulacija. To je slanje subliminarnih poruka i nametanje značenja koje to nije. Kako je sve izokrenuto, tako je i riječ odgovornost izokrenuta. Ali prije nego što se pozabavim, jer danas sam htjela govoriti o percepciji roditeljske odgovornosti, htjela bih samo reći par riječi što se dogodilo sa našim djecom u ovom razdoblju. Kako nema velikih istraživanja, tek sporadično, koliko je manje istraživanje, koje uvijek u nazivlju ima zbog pandemije COVID-a, što je isto besramno nazivlje, zato što nisu štete koje su načinjene djeci zbog pandemije, nego zbog mjera, ali kada se kaže zbog pandemije, onda onaj koji nameće da to bude zbog pandemije odriče svoju odgovornost, jer on taj koji je dao te mjere. A kad kažeš ja dajem mjere, onda sam ja za te mjere odgovore, znači ja ne preuzimam odgovornost za mjere. Znači terminološki su to tako postavili da se svi znanstvenici koji ulaze u istraživanja odmah slože da je to utjecaj pandemije COVID-a, što je velika laž, ali nije ništa neobično jer se nalazimo u zoni sumraka gdje je sve izokrenuto. Ja cijelo ovo vrijeme, ove zadnje dvije godine, zovem zona sumraka. Jer prvi dan kada su rekli da se Višnjik zatvara, kad nije bilo nijednog slučaja, recimo u Zadru COVID-a, zašto se zatvara Višnjik sportski centar, ja sam znala da debelo nešto nije u redu. Ali mislim da ste svi ovdje vi došli jer ste postavljali pitanja, cijelo vrijeme postavljate pitanja. Zašto? Jer nešto nije logično. Postavljate pitanja zašto to rade, zašto se to događa, zašto potpuno besmislene stvari nam govore kad vidimo da to nije normalno, da to nije, da to stvarno se kosi sa zdravim razumom. A ljudi slušaju. Vi ste tu zato što ste postavljali pitanja, jesam li u pravu, ja se nadam da jesam. Sad ću vam reći što sam otkrila. Radeći sa djecom, otkrila sam to da djeca u jednoj fazi mog posla imam fazu učenja djece da postavljaju pitanja. Ja sam šokirana koliko djeca u stvari ne znaju postavljati pitanja. I sad ću se vratiti na jednu stvar. Recimo, kolegice i kolege iz škola su rekli da se primjećuje veća anksioznost, depresivnost, samoubilačke misli kod djece, izgubljenost, opća izgubljenost. U tjelesnim aktivnostima djeca jako nazaduju, samoizolacije i ne daju mogućnost dovoljno kretanja. Nedovoljno kretanje direktno utječe na mozak djeteta i djeca nazaduju u svim aspektima. Ali ono što je bilo meni jako opasno zazvučalo, kad je jedna kolegica rekla, znaš, čini mi se da su naša djeca izgubila osjećaj što je dobro i što je loše. To me baš nekako zabrinulo.
kako ne znaju što je dobro i što je loše? Zašto djeca ne znaju što je dobro i što je loše? Znači, ja sebi stalno ponavljam neka pitanja i naravno tražim odgovore. Odgovor je došao pa zato što ni roditelji ne znaju što je dobro, a što je loše. Jer izgubljena djeca ima izgubljene roditelje. Roditelji su stupovi djeca. Ako će dijete biti zdrav u budućnosti, moralan, snažan čovjek, on treba snažne stupove. Međutim, malo roditelja su snažni stupovi za svoje dijete. Jer su izgubljeni. Jer nemojmo biti u zabludi da se ova priča događa zadnje 2 godine. Ova priča se događa 10 godina unatrag. A da vam kažem što se u stvari događa i pričat ću vam jednu priču. Prije nekoliko godina bila sam na jednoj farmi jednog poduzetnika koji se hvalio kako ima najmoderniju opremu, ima svoje svinje. I vidjela sam gdje drži te svinje. Dakle, to je dvorac za svinje. Svinje su u jednom velikom prostoru, imaju igračke, doslovno imaju neke ljuljačke, neke gume. I te svinje jako dobro hrane. Kada ti svinjama dolazi gazda i nudi hranu, znate li što je on za te svinje? On je njihov dobročinitelj. A taj dobročinitelj jedan dan znam što napravi. Takav smo i mi narod. Mi mislimo sve što dolazi negdje od osko i što nas stvara ugodu, namamili su nas raznim ugodama. Namamili su nas lažnim vrijednostima i to već rade jako, jako dugo, a kad su počeli i sa mobitelima i recimo davanje djeci mobitela, to je strašno što je napravljeno. Znači, ti mladi roditelji su slabi jer negdje unutar sebe ne vjeruju da je moguće da postoji tako zlo. I ne žele to. I zato dozvoljavaju, ostavili su otvorena vrata da budu prevareni. I sad ću se vratiti na riječ odgovornost. Znači, u putu naše televizije vidimo, budimo odgovorni. Ok, budimo odgovorni. To nije tako loše. Međutim, jako je loše ako vas uvjetuju. Što znači biti odgovoran? Znači, budimo odgovorni, cijepimo se. Kada nešto ponavljamo 21 put, naš mozak se programira. Budimo odgovorni, oni ponavljaju pune 2 godine, svaki dan. Svaki put kad pogledate, vi vidite, i kad ne vidite, vidite te riječi. I ako ste nesigurni, ako ste ostavili mogućnost da vama manipuliraju, a to ste ostavili ako niste svjesni, ako se ne propitujete, onda će to programiranje biti izuzetno lako. Tako da mnogi ljudi su pokazali svoju odgovornost tako što su se cijepili, jer sebe smatraju odgovornom osobom. Vjerujte da su mnogi koji su u početku pohrlili među prvima osjećali sebe kao odgovornu osobu. Kad govorimo o odgovornosti roditeljskoj, slažem se, doktorica Divić, ona često ističe to da su roditelji na prvoj liniji odgovornosti. Apsolutno se slažem. Međutim, da bi bolje razumjeli ovo što vam želim reći, samo ću vam isto kratko ispričati jednu priču. Dakle, kod mene već godinama dolazi jedna majka s jednim dječakom koji je počeo dolaziti u 3. godini, nije imao nijednu riječ. Ta majka je veliki borac za svoje dijete. Ona je napravila čudo, tako da taj dječak sada je u 7. razredu i on je uspio upisati i školu i zaista čudo napravila. Znači, to je jedna brižna i odgovorna majka. Zadnji put kad je došla ne dolazi redovno, nego svako neko vrijeme, nekoliko mjeseci. I zadnji put kad je došla, došla je sa maskom, dozijelica. I on je nosio masku. Ja odmah reagiram na to, ja ne dozvolim da djeca u moj kabinet ulaze s maskom. I savjetujem i roditeljima.
štetnost nošenja maske, posebno za djecu. I odmah kažem, neka skine tu masku. I u redu, dječak skine, ona ne skine. I ona, ja nju gledam, ne izgleda mi dobro. I kažem, jeste li dobro? Nekako mi je siva bila. Ona kaže, ma jesam. Naravno, ona je meni rekla da se cijepila još prije. Znači, ona je svoju odgovornost shvatila da će se ona cijepiti. Ona će se cijepiti, jer ona je odgovorna prema svom djetetu, najviše zbog njega. Dakle, sve što je napravila, napravila je da njega zaštiti. Njega zaštićuje maskom. Možda bi se sutra usudila njega zaštititi cjepivom. I gleda ga s puno nježnosti. Ja znam da ta žena obožava svoje dijete i da je on na prvom mjestu. Ali njena percepcija odgovornosti je iskrivljena. Zato što su je iskrivili. Jer su odgovornosti dala drugo značenje koje ono ne ima, koje njima odgovara, da bi mogli manipulirati ljudima. Ona gleda svoje dijete i kaže, nisam ja važna, znači, ako mi nije dobro, ja nisam važna. Važan je jedino on, sa ogromnom nježnošću i ljubavi. Gledajte, čujem u našim redovima da mi krivimo sve roditelje. Ovakvi su, onakvi su, zašto to radi, tako dalje. Ali velika većina tih roditelja su žrtve. Žrtve iz te pozicije, oni nisu odgovorni. Ko je onda odgovoran? Ja ću vam reći ko je odgovoran. Ta gospođa nije osobito educirana. I ona, ja sam dobila odgovor na moje pitanje, zašto roditelji ne postavljaju pitanje? Pa gledajte, oni ne znaju postaviti pitanje. A što je još gore, oni nemaju pojma da pitanje trebaju postaviti. Smatram odgovornima sve one autoritete, učitelje, nastavnike, profesore, zdravstvene djelatnike koji su u doticaju sa tim roditeljima i sa tom djecom, koji znaju o čemu se radi i šute. Oni su najodgovorniji, jer ti roditelji njih slušaju. Roditelji bi slušali tu učiteljicu koja bi im rekla ovo ili ono, jer smatraju te ljude iznad sebe, smatraju ih školovanima, obrazovanima, imaju povjerenje u njih. Ti su ljudi odgovorni. Dakle, poručujem ti svojim kolegama i drugima koji su u direktnom kontaktu sa ljudima koji su nesvjesni da puste svoje riječi, da skinu tu svoju masku. Jer ako je ne skinu sada, neće je nikad skinuti. Ali ne mislim na ovu krpicu koju nose preko nosa. Mislim na masku licemjerja, egoizma, sebičnosti, kukavičluka, to je najgora stvar. Ako je ne smiju sada, njihova lica nikad neće biti zapamćena i neće biti vidljivo ljudsko lice. Znači, vrijeme je da preuzmemo svoje odgovornosti, da odgovornost nađemo prvo unutar sebe. I reći ću samo još jednu rečenicu za kraj. Tragove koje ostavljamo u snijegu, otopi sunce. Tragove koje ostavljamo na zemlji, ispere kiša. Ali tragovi koje ostavljamo u ljudskom srcu ostaju zauvijek. Pa pitam vas, to može biti trag razočarenja, to može biti trag tuge, patnje. To može biti trag ljubavi, empatije i razumijevanja. Koji ćete trag ostaviti u ljudskom srcu?